Jasný moment. Dobro večer svima. Evo, s ponosom vam predstavljam prvo predavanje iz ciklusa iz ciklusa Otkrivanje Koprivnice, koje je zamišljeno na način da građani Koprivnice i sve koje zanima saznaju nešto novo o kulturnoj baštini našega grada i tako da sljedeći put kada šetate gradom, stvari koje su vam već poznate gledate na jedan drugi način. Prvo predavanje održat će nam redoviti profesor Socijeka za povijest Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, doktor znanosti Hrvoje Petrić. I on će govoriti o tome što se nalazilo u krugu današnjeg piksela pred 100, 200, 300 godina, pa ću sada dati riječ našem predavaču i uživajte. Evo, ja vas sve lijepo pozdravljam, jer me svi dobro čujete. Evo, ja ću se dići da me vidite sad, onda ja ću ovdje zbog ove tehničke razloga ipak sjediti da možemo lakše stvari prezentirati. Ja sam ipak na kraju odlučio možda otići malo i dublje od tih 300 godina. Znači, vratit ćemo se još dublje u povijest koliko se možemo. Znači, često se ovdje nalazimo u pikselu, ali ne znam koliko vas je do sad razmišljalo što je ovdje bilo prije, znači stoljećima prije toga, da li ovaj prostor ima neku svoju povijest. Dakle, govorimo o tome da na ovim prostorima, dakle, gdje su formirani Nemčićeva ulica i Trg mladosti. Ajmo sad onda unatrag. Preblizu sam. Dobro, neće nas to smesti, mi ćemo, niti nas muzika neće smesti, dakle. Sve se kad pričate, pa je okej. Dobro, to je važno, ja mogu i mikrofon napustiti, dakle. Ne, mikrofon opet. Dobro, okej. Rekli smo, dakle, vratit ćemo se unatrag, ko je dobar u matematici, 2021. minus 1560, dakle, koliko bi to bilo godina, neću vas sad to sve ispitivati, ali više od 300, imamo da tako reći. Što se sad tu događa? Ovo je zapravo, mogli bi reći, prvi precizni plan grada Koprivnice, ikad napravljen. Druge su skice. Ima ih i drugih, možda i starijih, ali oni nisu precizni, oni nisu geometrijski izračunati u, dakle, što bi se reklo, tadašnji klafter, da mogu zapravo se graditi nove koprivničke fortifikacije. Na ovome planu, to je sad zanimljivo koliko možete razabrati, a mislim da možete, postoje ove crte, dakle, koje su izvučene. To je stara srednjovjekovna utvrda. I ovo žuto, odnosno boje cigle, je zapravo plan što se trebalo kasnije napraviti. Nas ovdje zanima, na tom planu iz 1560. godine, što je stvarno stanje. To su, dakle, ovo što je crtkano i ovaj potok. E sad, taj potok, svi ćemo se mi danas vizualizirati potok u Koprivnici na mjestu gdje je danas, je li tako? Ali nekadašnji potok Koprivnica, dakle, ko je gledao neke filmove na ovome, na YouTube, dakle, može tamo to čuti da je taj potok tekao sasvim drugim smjerom, ali sad ću vam to hoću pokazati vizualno. Dakle, točno je pratio ovu ulicu, dakle, ovaj Trg mladosti, pratio je ulicu Nemčićevu, išao je prema trgu. Dakle, mi bismo se nalazili negdje tu danas u koritu potoka Koprivnica. Znači, tu negdje bi bio potok Koprivnica, dakle, on je obično meandrirao, znači, mijenjao je tok, uvijek ide desetak metara, dakle, istočnije ili zapadnije, ali jednostavno to probajte shvatiti vizualno da je, dakle, ovaj potok, ova ulica, dakle, kud se mi tu nalazimo. I mi bismo se sad zapravo nalazili na tom prostoru potoka. Dok se kopaju dublje temelji zgrada, to se recimo vidjelo dok je županija Koprivničko-Križevačka imala iskopavanje svojeg parkirališta. Dakle, tamo se vidjelo zapravo jedan sloj koji je pokazivao točno mjesto gdje je u tom
uglavnom 16. ili početkom 17. stoljeća tekao potok Koprivnice. Dakle, mi imamo i arheološku potvrdu ove karte, dakle, koja se ovdje nalazi. Znači, počeci su voda. Znači, sve počinje sa vodom, počeci su voda i tu nikakve izgrađenosti nije bilo. E, zato sad idemo dalje vidjeti. Ovo je sad malo povećana karta, ja sam ju okrenuo. Znači, to je isti taj plan, ali jednostavno sam ga sad zarotirao na taj način. Dakle, ista ova priča, dakle, koja je ovdje samo ona je zarotirana, da se vidi, dakle, taj natpis Koprivnice, dakle, to je njemački natpis sa Koprivnicom, dakle, uvijek se Koprivnica zvala Koprivnica, dakle, neko bi, dok postavlja piti kako se Koprivnica nikad zvala, uvijek se zvala Koprivnica, nema drugo ime, samo su na njemačkom zvali jedno, na mađarskom na drugi način, ne, i ovo je sad taj njemački plan, i on sad zapravo na ovome mjestu tamo više prema Trgu mladosti još pokazuje i da je, tu postoje jedan otok, tu je bio mlin i ovoga, ljudi su koristili dakle, kao održivi izvor energije već u to vrijeme 1560. godine. Dok vas neko pita, veliko princa nema dvorac. U to vrijeme je Koprivnica imala dvorac, vidite ovo tu koje je bilo iscrtkano, to je negdje na prostoru današnje Gupčeve ulice. To je stari srednjovjekovni dvorac koji je zapravo kasnije uklopljen u Koprivničku fortifikaciju. Zašto je ta utvrda bila izgrađena, Koprivnička? Zašto je se to trebalo napraviti, tu novu utvrdu? Dolazili su Osmanlije, dakle napad Osmanlije, dakle velika osmanska država se širi nakon srednjeg vijeka i polako oni pokušavaju zauzeti nešto što se naziva zlatna jabuka, dakle onaj cilj kojega oni imaju, u ovom slučaju je to bio Rim, dakle njihov glavni cilj je bio dakle sa konjima ujahati u crkvu Svetog Petra u Rimu, a uz put zauzeti isto tako Beč, dakle kao glavni grad kojima vladaju Habsburgovci. I onda su trebali izgraditi čitav niz fortifikacija, utvrda koje bi branile dakle, te prostore daleko od njih i tako je onda ovdje bilo izgrađeno i to je bio razlog da se taj onda i potok Koprivnica pomakne, dakle da se prokopa tok, da on ode na današnju stranu jer ovdje više nije imao nikakvu fortifikacijsku ulogu, dakle nikakav vojni značaj nije imao. I sad, onog trenutka dok je taj potok maknut, najvjerojatnije ljudskom intervencijom, dakle ljudi su ga prokopali, skrenuli su ga u smjeru istok-zapad, on je ovako išao sjever-jug, dakle ovako kako ga sad vidite, onda ovdje možete najedanput imati život. Znači na prostoru nekadašnjeg potoka se može početi razmišljati o formiranju pojedinih ulica. Ovo je jedan isto plan precizni te stare Koprivničke utvrde koji pokazuje isto da je tu postoja jedan mostić, to je taj mostić je bio negdje mogli bi reći otprilike gdje je ona kavana Mundi, ne, to bi bilo ona prvi, gdje je sad kavana, jedna od tih kavana, dakle ovdje na početku ovoga Nemčićeve ulice. Dakle, tu je bio jedan ovoga, taj mostić koji se može vidjeti. E sad, ovo je jedan dobro poznati plan Koprivnice za koji ljudi, 1639. godina Ledentu, za koji ljudi misle da je gledan od strane Bašće. A to nije točno. Znači, ovaj pogled tu, dok vidite, znači to se gleda negdje od onoga, od one fontane u trgu, dakle gdje se spaja Zrinski trg sa Nemčićevom ulicom i Florijanskim trgom. I negdje iz te točke mi vidite 1632. godine kako je izgledao taj prostor bez potoka. Znači ovaj pogled od unutra prema, ovdje prema pikselu ako hoće. Tako je to izgledalo ono vrijeme. Nije bilo ničega. Znači prostor je bio prazan. Znači nema potoka, nema ničega. Niko tu ne smije graditi nikakvu građevinu. Zašto? Iz vojnih potreba. Taj prostor se zove pik, dakle to je prazni prostor gdje se može pucati iz ove fortifikacije, dakle to je prostor do kut može najdalje doći metak, odnosno ono što se ispuca u daljinu. A taj prostor je zapravo glasija, dakle brisani prostor, dakle koji mora postojati. Znači Koprivnica imala svoje bedeme, jednim dijelom su oni ostali sačuvani. Ovaj dio je danas gradski park, on je zameten. A ovaj tu, dakle, Revelin, dakle, taj je koji je jedna ovoga izbočina, to je škola gdje je izgrađen Antun Nemčić-Gostovinski tu sa vaše lijeve strane, s moje desne strane. Znači, taj cijeli prostor, prvo imate potok, onda nemate ništa, znači, ništa se ne smije graditi,
i onda dok prestaje opasnost od Osmanlija, onda to najedanput postaje odmah izvan utvrde najatraktivniji prostor. Utvrda je praktički tam gdje je stara druga osnovna, to je znači nekakvih 200-300 metara od ovud udaljenosti gdje je bila samo počinjena utvrda, a ova voda, to je bilo tu praktički gdje je ulica. Znači kao tako, ne. I sad dolazimo do onoga što se sad to događa pred 300 godina. Jedini crtež za koji mi poznamo je star 300 godina otprilike, to je znači početak 18. stoljeća, čujete me? I na tom prostoru mi po prvi puta imamo ucrtanu cestu. Znači to je nacrtano ovdje Weg nach Kreuz, znači put prema Križevcima. Znači to je ova ulica, kud sad voze automobili, gdje se parkiraju, ta ulica je ovdje formirana. I po prvi puta ovdje imamo kuće. Pošto je to samo skicirano, mi ne znamo ni tko je bio u tim kućama, ali znamo da već pred, ajmo recimo, 300 godina ovdje su se počele graditi kuće. Znači, počela se formirati ovaj prostor kao urbani prostor. Dakle, tu već prestaje biti ono brisano kao što je ovdje prikazano. 1772. godine imamo prvi pouzdani praktički nacrt ovoga prostora gdje se mi sad nalazimo. Znači, imamo ucrtane točno precizno svaku kuću, dakle, koja je onda postojala. I vidjet ćete da sad zapravo, znači ovdje vidite, tu je sad bilo na Florijanskom trgu. Florijanski trg, za one koji ne znaju, se zove po crkvici Svetog Florijana koji ovdje je. Dakle, tu je bio Zrinski trg i ovo je sad današnja Nemčićeva ulica i ovdje je formiran Trg mladosti. Dakle, praktički sve te ulice su pratile strukturu nekadašnje utvrde. I zato one sad malo ovako nekak vijaju na taj način, zbog toga jer prate, ne mogu na drugi način. A ovdje na tom otočiću, Revelinu, tu je bio... tu je sad škola Anton Nemčić, isto da se probate snaći. Znači tu se vidi škola Anton Nemčić i onda bi mi mogli reći da je negdje na ovom prostoru ovdje, da je tu sad piksel gdje se nalazimo. Dakle, vrlo vjerojatno se radi o ovome koje je tu na crtanom prostoru, da su to bili vrtovi Franjevaca Koprivnički. Dakle, da su to bili njihovi vrtovi, što kasnije imamo u crtano. Ovdje je Franjevačka crkva Svetog Nikole, da se pokušate snaći. I ovo su bile zgrade koje nisu bile međusobno spojene. Pogledajte isto Zrinski trg. Danas je sve spojeno na crta, a ovdje imate prostore, dakle, koje... između zgrada su postojali, dakle, kao ulaze dvorište. Znači, drugačije je to izgledalo, ali struktura zgrada je bila u to vrijeme vrlo slična. Jedan od najbogatijih ljudi koji su bili gradili na ovome prostoru, i da, još jedna stvar, samo s ove strane ulice, s strane piksela je bila gradnja. Znači, s druge strane ulice nemate gradnju, znači tamo još uvijek nema ničega zbog ovoga utvrde. Imali ste jednog od najbogatijih ljudi koji se zvao Mihail Mikašinović, on je bio, dakle, feldmaršal lojtnant, znači jako visoka osoba u vojsci, i dok je otišao u mirovini, Marija Terezija ga je umirovila, onda se odlučio nastaniti, on je će rodom iz Plavšinca, odlučio se nastaniti i izgraditi kuću. I vrlo vjerojatno, pošto je to bila najveća kuća, je ovo njegova kuća. Dakle, i moguće da neka, to bi sad trebalo, dakle, povjesničari umjetnosti istraživati, dakle, da je jedna od tih kuća, dakle, ugrađena u neki od današnjih objekata, dakle, koji postoje tamo prema, od županije prema samome središtu grada. Ali se sad ovdje vidi da su postojali, da je zadržano otprilike ovako, dakle, kuće, gospodarske zgrade, to je ovo, dakle, sa crvenim su označene kuće, dakle, koje su bile građene od cigle, tamnom bojom su bile označene gospodarske zgrade, znači koje su bile rađene od drva ili blata, dakle, ovoga, i iza toga su bili vrtovi. Ti vrtovi se, evo i danas tu, to parkiralište, to su zapravo ti nekadašnji vrtovi, dakle, koji postoje. Dakle, iza svake kuće, ali to je sad zapravo prvi precizni plan gdje mi možemo vidjeti što se sad događa s ovim prostorom. Još uvijek tu nemamo kuću, dakle, ovdje gdje se sad nalazimo, ta kuća još uvijek ne postoji.
Sad trebamo ići dalje, ovo je sad jedna skica, dakle, koja pokazuje da je upravo ovdje gdje se mi nalazimo taj vrt ovoga Franjevaca. I sad, u kasnim godinama primjećujete da se s druge strane ceste počele su se graditi kuće. I crkva, pravoslavna crkva je recimo izgrađena nakon nakon što je Josip II dao patent o toleranciji, dakle da druge vjere smiju graditi vjerske objekte u gradovima, tako su onda i oni, znači pravoslavni žitelji mogli ovdje izgraditi crkvu. Koliko su oni bili bogati, to vam pokazuje da je 13 trgovačkih obitelji moglo skupiti novce, jednostavno su skupili na hrpu i izgradili su, imali su novaca dovoljno da skupe za crkvu, s time da mislim da 5 ili 6 je bilo dovoljno, ovi ostali su zdali kao nekakve dodatne priloge za unutarnje opremanje. Znači, to je bilo, ovaj prostor je postao atraktivan za bogate ljude, za trgovce, i oni su tu zapravo počeli graditi svoje trgovine, skladišta, i vidite da za razliku od onog prethodnog plana, dakle koji ovdje postoji, vidite kako te kuće sad ovdje izgledaju, dok odete nekoliko dalje, sve imaju produžetke. Znači sve kuće polako imaju produžetke dalje, znači nadograđivane su, dakle tu su već pomalo formirani ti skladišni prostori, i tako da je ovaj zapravo prostor bio formiran kao, mogli bi reći, jedna od glavnih trgovačkih jezgri Koprivnice, dakle u to vrijeme. Tu je postojao vrlo dakle, jak zamašnjak za razvoj koji je bio povezan sa ovom cestom, dakle, koja je išla prema Križevcima, to je zapravo cesta koja ide prema Zagrebu, dakle kao tako. I onda imate po prvi puta po planu 1869. godine, plan koji nažalost meni nije poznato gdje se on nalazi, ja imam sliku tog plana, zahvaljujući tome jer on je objavljen u Podravskom zborniku 1979. godine, ali njega nema ni u arhivu, ni u katastru, jednostavno taj plan je, nemamo više ovoga pristup. Zahvaljujući tome što je on tiskan, možemo otprilike vidjeti dakle, jedan dio središnji, a između ostaloga i ovaj prostor oko, dakle, gdje se mi sada nalazimo. Dakle, to je, ako vam, da vam bude lakše, znači, okrenuti prema sjeveru, dakle, ovo su zgrade u Nemčićevoj ulici, a ovo je Trg mladosti. Opet je ovaj prostor tu gdje se mi sad nalazimo, vrtni, znači ovo je vrt, znači tu nema još uvijek izgrađene zgrade. Znači praktički ove kuće koje se nalaze oko nas su sigurno izgrađene nakon 1869. godine. Znači mi se nalazimo, ako da to sve skupa sumiramo, prvo na prostoru potoka, dok su potoka maknuli, onda se nalazimo na brisanom prostoru koji je bio za vojne potrebe, poslije toga na prostoru vrta. I onda je tu, a oko nas su sve kuće izgrađene i različiti drugi objekti, tako da je tek kasnije došlo do ovoga prostora koji je bio izgrađen, dakle, i prethodnica je zgrade gdje će biti objekt gdje se mi ovdje nalazimo. Zato je dobro da smo ovako na otvorenom prostoru. 1903. godine na jednom od tih planova se po prvi puta ovdje, to je jedna ideja što bi se trebalo realizirati, ali ovdje već imamo zgradu. Znači da, znači negdje u drugoj polovici 19. stoljeća je ovaj prostor postao izgrađen, znači ti vrtovi su potisnuti, vidite, nema ih više na ovome mjestu. U trenucima kada je bila srušena, znači kada je bio srušen ovaj sistem utvrda, kada su one bile zatrpane, formiran je bio gradski park. I onda je, tu nije bilo, znači, puno prometa na ovom mjestu, u zoni od Zrinskog trga do Pravoslavne crkve je ovdje bila napravljena jedna aleja, to je početak parka. Odnosno, znači, te su bile aleje napravljene u sam Zrinski trg i tamo gore uz gradsku vijećnicu.
i ljudi su tu šetali, znači radili su krugove, znači, i zato su ta ulica, Nemčićeva današnja, je nazvana šetališna ulica, jer je to bila ulica gdje su ljudi šetali prije nego li što će biti zapravo formiran sam park. A ovi trgovi, znači gdje se mi sad nalazimo, znači koji se naziva Trg mladosti, ovaj dio se nazivao Žitni trg, zato jer su ti trgovci tu zapravo najviše trgovali žitom, a tam dalje je bio Banski trg, obično po Banovinu se zove, tamo se prodavala stoka, znači goveda, konji, znači tamo malo dalje bi rekli, dakle ovoga, prema Starigradu, 100 metara tamo se prodavalo to je. Tako da ste, imali, dakle, svi ti, znači taj prostor ulični isto bio iskorištavan kao tržni prostor, dakle, ovdje. I recimo ako šećete od ove ulice dalje, znači prema središtu grada, mislim da tu jedna od ovih prvih kuća će biti kuća gdje će imati jedan natpis, dakle da je tu rođen Antun Nemčić, dakle po kojem se ulica je kasnije dobila ime, hrvatski književnik koji je svoje najznačajnija djela napisao u Kleti, u Goricama. Dakle, a nešto je napisao i ovdje, dakle svojih ovoga stihova, dakle on je tu živio, onda su mu podigli 1943. godine ovoga, dakle spomen ploču. Ovdje već imamo zabilježenu dakle jednu strukturu, dakle isto gdje se to naziva šetališna ulica, dakle Nemčićeva, imamo te objekte, a ovoga, ovi trgovi su dobili ime, dakle trg ovoga Stjepana Radića, odnosno trg Stjepana Radića već počeo od pravoslavne crkve, išao je skroz tam dalje na ovu stranu. I onda je tu bila izgrađena u to vrijeme gradska vijećnica. Znači stara gradska vijećnica Koprivnička, dakle gdje je Koprivnica imala dakle, svoju upravnu vlast, dakle gdje su bili gradski sudac, dakle i ovoga, ostali gradski činovnici, gdje se pobirao porez, nameti, gdje je u ostalom ona ruka koja stoji sa mačem, to je današnji muzej. Znači zgrada današnjeg muzeja je najstarija gradska vijećnica. I onda dok je gradska ta napuštena kao gradska vijećnica, onda je napravljena na mjestu gdje je danas Koprivničko-križevačka županija ova zgrada koju ovdje vidite, ta zgrada je srušena 1892. Ne znamo kad je ta zgrada izgrađena i to je bila nova gradska vijećnica. Dakle, kao tako. To je bio dakle prvi objekt dakle velike javne namjene koji je zapravo pokazao u jednom idejnom smislu da središte grada prestaje biti unutar utvrde i da se preseljava ovdje na ovaj prostor. To je sad ta simbolika. Gdje će biti središte grada? Gdje će biti, znači, ovdje na ovom prostoru, u ovoj ulici, znači, tu je sad u toj drugoj polovici 19. stoljeća upućena poruka, dakle, da će na tom mjestu biti gradska vlast. Poslije toga, dok je ta gradska vijećnica bila srušena, onda su se preselili u zgradu nekadašnje škole, a to je današnja gradska vijećnica. Onda su izgradili se između ostaloga i novu školu i onda su se tamo preselili. I onda je od tog vremena, zapravo to je negdje 1890. godina, zapravo središte te gradske vlasti preseljeno na današnji Zrinski trg. Znači ovo je bio, nekad dok neko kaže što je centar, znači centar je bio znači, oko muzeja prvo, pa je onda došao ovdje i onda je otišao na prostor dakle, Zrinskog trga, dakle u ovom smislu. A na tom mjestu je trebalo su biti izgrađene u ono vrijeme, 1890. godina, oni su to nazvali gradski hotel. Zapravo mjesto gdje će se skupiti sve gradske udruge, društva, organizacije i gdje će imati svoje prostorije. Opet na tom mjestu. Evo, pošto su Koprivničanci bili oporbenjaci Kuenu Hedervariju, onda je jednostavno bila ta stvar blokirana i nije nikad to taj gradski hotel napravljen, nego su onda na tom mjestu napravili Kotarsku oblast, poslije podžupanija, i onda općina jedno vrijeme bila i danas je županija. Znači, to je sve ta točka dakle, koja ovoga, postoji. Rekao sam, ovdje je stoka bila. Znači na ovom prostoru, znači tamo malo dalje i tu je bila stočna vaga. Evo, ova kuća tu, nje nema, to je bila mala stočna vaga. Kuća do nje, to je bila šumarija. Dakle, to je otprilike ovaj prostor gdje se prema kuglani ide.
Znači, na tom mjestu je bila stočna vaga. To je bilo mjesto gdje je za ljude bilo važno, dakle, gdje se važe. Evo, to ću vam prikazati, evo kako je to izgledalo uz tu kuću. Doveli su, evo, dakle, vizualno vidite u vrijeme Prvog svjetskog rata kako je to funkcioniralo na licu mjesta. No, htio sam pokazati kako sad, znači, da gledate vizuru ovoga, koliko se to promijenilo u odnosu na ovu sliku. To je isti taj pogled. Znači, zamislite se, ovo ste gledali 1639. Sad, ko da vreme plovom dođete, znači, vreme plovom dođete 200 i nekakvih ovoga 70 godina, znači, naprijed, i onda ćete imati ovakav pogled. Ista točka s koje gledate, znači, iz jednog praznog prostora, najedanput tu postoji, dakle, jedna velika izgrađenost, imate park, znači, crkvu, gimnazijsku zgradu, kuće na sve strane, i ovu kuću ovdje isto je ovoga, u to vrijeme označena, ne? Dakle, koje su tu postojali. Iz istog praktičnih razloga, tu su odlučili da budu pošta. Znači, Koprivnica dosta rano ima poštu, od 16. stoljeća. Vjerojatno je stara pošta bila unutra u središtu grada, ali kako je ovdje bila glavna ulica, kako je ovdje bila ta tržišna djelatnost, ljudima je bilo najpraktičnije ako će trebati poštu, otiću dok idu prodavati nešto, ovoga, da onda idu i odmah na poštu. Tako da se zapravo zgrada pošte nalazila, znači, dvije najstarije zgrade u Koprivnici, pošta za koje znamo, su se nalaze na ovom trgu. Najstarija je zapravo bila ona zgrada, ne znam ko se sjeća, jedan veterinar je tu bio jedno vrijeme. To je tu vrlo blizu. Mak ima jedan haustar, dakle, ovak, stara kuća. To je bila najstarija Koprivnička pošta za koju znamo točnu lokaciju. A druga je bila tu do pravoslavne crkve. To je bio nekad parohijalni ured, dok se oni parohijalni ured preselili na drugu lokaciju, onda su tu smještali poštu. Znači, pošta je bila isto na ovim prostorima. Ovo je zgodno, prije Prvog svjetskog rata, u ovoj ulici sad vi vidite točno te javne zgrade. Znači, po jednoj strani na samom rubu parka imate pravoslavnu crkvu, Kotarsku oblast, odnosno nekadašnji prostor gradske vijećnice, šumariju, koju sam rekao da je bila tu. To je sad neki, mislim da je kineski dućan na tom mjestu izgrađena, potpuno nova zgrada. A koji poznam, mislim da je li eksport drvo bilo? Je. Je. Tamo je to bilo. Mislim da sad ovoga... Ali uglavnom to je ta zgrada se tu nalazila, i zapravo i gimnazijska zgrada. To su bile četiri javne zgrade od, dakle, ukupno 7-8 koje je Koprivnica imala. Dakle, to je bila velika koncentracija, i onda sad zapravo vidite u to vrijeme gdje su trgovali. I vidite da uzduž ulice točno piše što, ko, s čim trguje. Ovdje je žitni trg, tamo je stoka. Ovdje mislim da su, to se sad ne vidi dobro pročitati, da su ovdje kožari, ovdje su, dakle, različite druge potrepštine, dakle, koje su ovoga bili ovoga po ulici, duš toga. Pogledajte si koga će zanimati Štiklec od Švarca. On u svojim štiklecima opisuje 1930. godine kako je na tom prostoru zapravo živio, kako je tu zapravo su ti trgovci funkcionirali. On je zapravo kao dijete išao zapravo u to da čuje kakve su cijene njihove bile. I onda je on svom nekom rođaku javljao kakve su bile cijene, onda on u trgovini na Zrinskom trgu korigirao o tome. Eto, oni su već u to vrijeme djecu koristili, odnosno imali su jednu spretnost ponašanja, dakle, poduzetništvu koja je bila u tome. Nemojmo zaboraviti, Koprivnica nastaje kao trgovački grad, i takva djelatnost nije bila slučajna, nego je nosila to. Pred Prvi svjetski rat, ovaj, recimo, prostor, to je jedna od isto fotografija, dakle, prostora koji su tamo malo više, to onaj spoj ulice prema Križevcima, ovo je smjer prema Zagrebu. To je bila poznata gostionica koja se ovdje nalazila.
do gotovo nedavno bi se reklo, gimnazijalci koji su išli u gimnaziju, ne znam da li tu ima koga, iz tog vremena se vjerojatno sjećaju toga kako su išli preko ceste na taj prostor, dok su ovdje više bile druge trgovine, no nakon Prvog svjetskog rata sve se mijenja i ovaj prostor na neki način prestaje biti on prestaje biti središnji gradski prostor i jednostavno se počinje na drugi način opremati. Ovo je jedna slika, mislim da ću tu završiti, iz 1927. godine u boji, koja pokazuje eto, jednog biciklistu, Koprivnica grad bicikla, i u ovoj ulici nemoj zaboraviti i su zapravo muzej na otvorenom bicikla. I jedan od takvih bicikala koji su se u to vrijeme vozili, evo, Koprivničanci su biciklisti, ono što bismo rekli od rane faze, ali vidimo isto kako se taj pogled Koprivnice mijenjao. Evo, ovdje je sad isto jedna skica kako je zapravo formirano bilo sve na ovome prostoru. I vidi se da je zapravo ta skica iz 1930. godina u pravilu identična ovoj strukturi iz 1772. godine i prati 1733. Tako da mi možemo zaključiti da ovo što mi danas vidimo, uz izuzetak samoga piksela, dakle gdje su bili ovi vrtovi, ova izgrađenost je u najvećoj mjeri započeta negdje 1772. S druge strane ceste se to počelo graditi 790. godina i negdje praktički u 18. stoljeću više manje bilo to sve formirano, a nakon toga se samo popunjavao prostor i blago korigirao, gdje je zapravo zadnja točka ovdje bila zapravo rušenje bedema u drugoj polovici 19. stoljeća i na ovome dijelu bedema izgradnje gimnazije, odnosno današnje škole Antun Nemčić-Gostovinski, kasnije tu nastavku i Domoljuba kao tako. Volio bi da sam imao drugačiju glazbenu podlogu, ali ne možemo si ovoga pomoći. Evo, ja bi sad završio sa ovim izlaganjem faktografski. Ja sam nastao biti što kraće da bi vam otvorio mogućnost za postavljanje pitanja. Ja vas molim, ako imate pitanja, da dođete, tako da svi čuju pitanja, ne samo da ja čujem, pa dođite ovdje i recite u mikrofon. Nemojte se bojati, nema toga što ne možemo pokušati odgovoriti. Ako ne znam, budemo drugi put. Evo, prvo pitanje. Evo, mene osobno zanima nešto više o izgradnji pravoslavne crkve. Rekli ste da je car Josip dao dozvolu za to, ako se ne varam, pa znate koje je točno to godine bilo i koje su okolnosti njena nastanka? To i mene zanima. Pa naravno da znamo o tome nešto za reći. To je barokna crkva, izgrađena je između znači to su ti bogati trgovci koji su ovdje živjeli. Ovako, ako želite u Koprivnici pronaći gdje je najstariji grob, da bi neko pitao, gdje je najstariji grob u Koprivnici? Najstariji grob ćete pronaći, to je grob malog djeteta na župnom dvoru Svetog Nikole sa strane parka iz 1608. Znači star 400 nešto godina. Dječja moda iz 1608. godine. Ko to može imati na kamenu? Znači to jedno u Koprivnici postoji. Dakle, što možete vidjeti. Drugo, to je znači jedan specifikum koji se godine. Bio dijete koprivničkog zapovjednika pa su ga stavili. Vizualno nije bilo fotografije u to vrijeme, znači na taj način su ga vizualizirali. Najstariji grobovi koji su sačuvani u komadu su grobovi tih koprivničkih trgovaca. Odite na pravoslavne crkve, groblje na ovoj između Križevačke i Crnogorske. Mislim da je otključeno stalno. Prošećite se i dođite na vrh. Na vrhu ćete naći križeve, vrlo stare, naći ćete 1792. Ako znate ćirilicu, možete pročitati njihova imena. Nije tak teško. I onda ćete pronaći imena tih trgovaca.
Čak ja mislim da na jednom onom polegnutom križu, ja sam ga jedan put išao dizat, da mogu pročitati sam natpis, se nalazilo ime jednog novog koji je najviše novaca dao. Dakle, ovoga, koje je ovoga tam nacrtan, dakle, koji su tu ovoga bili napravljeni. Ti pravoslavni trgovci, oni dolaze, oni su zapravo, njih nazivaju izvori grčki trgovci. To znači da su oni zapravo se vrlo vjerojatno u svojoj korespondenciji i trgovačkom, dakle, trgovačkom poslovanju služili ovoga grčkim miljeom. Znači, to vrijeme Grci se nazivaju pravoslavlje, istočna crkva se znači nazivaju, ja pojednostavljam stvari. Ali u principu se radilo o tome da se zapravo ovdje očito radilo o južnoslavenskom stanovništvu koje dolazi iz Osmanskog carstva, a koje samo dakle, taj termin grčki koristi kao vjeru, dakle kao tako, jer mi za razliku od Zagreba nemamo ni jedan od tih spomenika koji bi napisani bili grčkim jezikom. Dakle, oni su koristili južnoslavenske jezike, dakle da se očito radilo makedonskim, srpskim, cincarskim, dakle takvim grupacijama, dakle koje će ovdje biti postavljene. I sad, njih je posebno zanimalo izlaz na Jadransko more. Znači, recimo, do početka 18. stoljeća Jadransko more se naziva Mletački zaljev, Venecijanski zaljev. Nemaju šta raditi Habsburgovci na tome. Jedini koji se tu nešto usude raditi na Jadranskom moru su Senjski uskoci. I to zato rade na rubu zakona. Dakle, i njihov rezultat je bio da dok je bio potpisan mir između Habsburgovaca i Mletačke republike, oni su svi bili jednostavno deportirani. Svaka obitelj je bila preseljena u drugo mjesto i jednostavno su svi bili maknuti iz Senja. I nema više ništa. 1719. godine postojao je jedan car, dakle Karlo VI, odnosno kralj Karlo III. Dakle, on je rekao Jadransko more mora biti slobodno za trgovinu. I proglasio je Rijeku i Trst slobodnim lukama. I onda on je imao dovoljno domaćih trgovaca i onda su zapravo ovi trgovci pravoslavni došli i oni su zapravo napravili povezivanje između istoka i zapada preko tih vlastitih mreža. I ja sam razgovarao s jednim talijanskim povjesničarem, Marko Dogo se zvao, o tim tršćanskim trgovcima, nek mi veli imena, prezimena, on za čas smo mi došli do Koprivnice. Veli, on je jedne godine bio u Koprivnici, druge u Trstu, treće u Rijeci, četvrte godine već bio u Osmanskom carstvu, dakle oni su se vrteli i radili su jedan taj biznis, zato su oni imali jako puno novaca na tom mjestu. Ali je bio problem u to vrijeme, da dok su se oni ovdje bili doseli, da je Koprivnica imala dvostruku vlast. Znači, unutar ovih bedema, tu je se smatralo zbog ovog, rekao sam da su oni bili napravljeni iz vojne strane, znači iz vojne logike, tu je vojska mislila da ima svoju vlast, da tu grad, znači da civilna vlast nema što raditi. I oni su rekli, pošto je ovo bilo dio utvrde, dakle, ono rekao sam, to je najlakše ovako vidjeti vizualno, dok su se oni doseli, to ovako izgledalo, znači brisani prostor. I vojska je rekla, ako je to brisani prostor, taj nam više ne treba iz vojne namjera, to je naš prostor. I može se doseliti iz vojne perspektive ko god želi. I sad vojski je trebalo, u to vrijeme vodili su se mnogi ratovi, između ostaloga vodili su se ratovi protiv Osmanskog carstva, to je bio Požarevački mir dok je bio sklopljen, pa onda Marija Terezija vodila ratove svoje, pa sedmogodišnji rat, znači to je bio gotovo kao prvi svjetski rat. Dakle, 756. 1763. Vidim da su tu strikovi, to je ono Vukovi Zontarija, dakle to je taj rat, dakle dok čitate. Dakle, ima, to je to pisano, znači ovoga i ovoj popularnoj kulturi, ali ovdje je činjenica bila da iz vojnih potreba oni su jednostavno rekli vi se slobodno naselite na ovaj slobodan prostor. I oni su se ovdje naselili i niko im ništa nije mogao. E, ali bio problem, dok su se oni ovdje doselili, kako će oni svoje bogoslužje održavati? Zato jer je Koprivnica odmah aktivirala pitanje slobodnog kraljevskog grada. Koprivnica je slobodni kraljevski grad koji spada pod odluku Hrvatskog sabora koji je 1608. godine donio odluku da je jedina slobodna vjera dozvoljena na prostoru kraljevstva katolička. Druge vjere nisu legalne. E, ali ovdje ste sad imali pitanje vojne krajine na koje Hrvatska nije imala utjecaj. I ti jednostavno trgovci su koristili prvu pravoslavnu crkvu koja je bila najbliže, to je bila crkva u Mučnoj.
ali ne dok idete danas, to se isto da se ne zabunite, dok idete danas prema Zagrebu, to nema veze s onom crkvom u Mučnoj koja se danas nalazi, nego ta crkva u Mučnoj, ta koju su oni koristili, je bila gore u brdima i nema nikakvog traga više na toj crkvi. Ona je srušena, dakle nju su maknuli, ona je bila zapravo tamo na Rečkom polju, znači iznad reke. Na tom mjestu je zapravo ona bila, dakle oni su ju koristili. E, i onda sad sljedeća stvar koja se dogodila, to je ovoga njihov bio odgovor, pa ne mogu oni sad stalno, oni se bave nekakvim biznisom, ne mogu oni stalno sad ovoga ići, koliko je to, 8-9 km u daljinu, znači u ovom smjeru, da se pomole. I onda su oni zamolili da li bi mogli kaluđeri iz manastira Lepavine, dakle tu je osnovan manastir Lepavina bio u 16. 17. stoljeću, ne znam se točno kad, ali 17. stoljeću on sigurno funkcionira, i taj manastir Lepavina imao svoje kaluđere. E, i onda su oni lijepo zamolili da li bi ti kaluđeri, mi vam kupimo jednu kuću tu, na ovome prostoru, ne znamo točno koja je to bila kuća, i ovoga, vi ćete tu nama držati bogoslužje. To je jedno vrijeme funkcioniralo, znači ovoga. Ali onda grad Koprivnice je stiskao i jednostavno je uspio stisnuti da oni moraju napustiti. Znači oni mogu tu biti, mogu ovoga funkcionirati, ali slobode vjeroispovijesti nema. Znači moraju ići na vojno-krajiški teritorij. I onda oni su se stalno tužili, stalno su tu bile, imali su još jednu kapelicu, vrlo vjerojatno negdje na onoj strani ceste, dakle koju su ovoga kupili negdje 780. godina ti trgovci, i ovoga, i onda su tu pokušali opet to bogoslužje postaviti i onda su morali pričekati da se promijene stvari u državi. A to znači da državi se sa idejom prosvjetiteljstva dozvoli da i druge vjere budu, da imaju pravo na slobodu vjeroispovijesti. Jedna od tih vjera koja je dobila pravo na slobodu vjeroispovijesti postala pravoslavna. Dakle, ne više samo u Vojnoj Krajini, nego i civilnom dijelu Hrvatske. I to je trenutak kad su oni mogli slobodno izgraditi. Ali sad pazite, patent o toleranciji s 1783. gradnja crkve 1792. na 94. Znači da je ipak tu bila komplikacija u administraciji, bez obzira koliko je bilo da je novac bio spreman, da nije to tak sve skupa išlo jednostavno. Tako da je 792. 94. Morao sam to objasniti čisto da taj kontekst vam bude jasan. A osim toga radi se o ovome prostoru tu, koliko je to, 100 metara od nas. Znači ovdje smo imali fratarski vrt, tamo smo imali pravoslavni, znači jedan prostor tolerancije, dakle ovoga, gdje ljudi međusobno komuniciraju, ovoga, gdje je veća netolerancija bila po pitanju kako ima cijene, biznis ulazi. Na ovaj prostor će uletiti poslije toga Židovi. Znači kada će pravoslavni trgovci se povući, kada će njihova snaga oslabiti, onda će doći nova garnitura, to će biti Židovi. Znači Židovi dolaze na ovaj prostor u 19. stoljeću, dakle na taj, znači koji će ovdje postojati. Samo Židovi nisu vezani, start njihov je Crna Gora, dakle rub grada, i onda oni se polako ovdje počinju ovoga probijati, ali jednu mogli bi reći multikulturalnost koju ovdje imamo i ovoga otvorenost, dakle uvjetno rečeno, imamo upravo na ovom prostoru. Ne znamo kako su oni imali unutar sebe, dakle ovoga, uglavnom ti svi izvori koje mi dobivamo su oni koji idu neke administracije. Znači, ono što je bilo u njihovim srcima, svim tim ljudima, mi to za sad ne znamo. Ne znači da nećemo te izvore pronaći. Nemamo ni jednu trgovačku knjigu. To je meni ono bilo žao, znači što mi nemamo sačuvano, mi nemamo pojma na tu robu, dakle kojom su oni trgovani. Ali ne znači da negdje ne bude isplivalo. Puno tih knjiga se nalazilo u privatnom vlasništvu. Evo ja sad apeliram ako ko zna koga. I onda se to iz koljena na koljeno prenosilo, su to bile privatne knjige, znači to nije javni arhiv. I onda se možda negdje nešto sačuvalo ili kod nekog kolekcionara. To bi bilo fantastično da se pronađe. Možemo dalje pitanja. Mene zanima kad je koje godine počela s radom javna kuća u Koprivnici. Sad ovdje gdje se nalazimo meni nije poznato, dakle da bi ovoga to bilo funkcioniralo.
Imate izvještaj, dobro, ajmo ovako. Imate izvještaj iz 1890. godine, Niko Selak se zvao, znači bio je koprivnički liječnik. I on je utvrdio da u Koprivnici ima jako puno veneričnih bolesti. Dakle, u to vrijeme. Sad mi trebali bi usporediti sa drugim gradovima i on je pokušao u tom svom izvještaju koje je napisao to povezati sa prostitucijom u gradu. I sad, pitanje vjerojatno nije postavljeno da li mi imamo ovdje organizirano prostituciju, znači javna kuća je organizirana prostitucija. Znači ovdje prostitucija je tu bilo cijelo vrijeme. E, a sad javna, znači javna to je regulirano znači na ovaj način zakona. Još jedna stvar je bila, dakle on je upozorio da su služavke koje su bile u gradu Koprivnice zapravo najčešće bile u tom poslu. Dakle, koje bi se reklo. Znači, ali to je, ništa nije bilo organizirano. Kad se to organizira, onda znamo sigurno da je postojalo, ali nema veze, ovdje nemamo nikakvu potvrdu da bi to sve skupa bilo ovdje. Imamo dokumentacije, nešto sačuvane od pojedinih prostitutki, oni su imali svoje kartone. I onda su morali upisivati, ali ne ove kartone kojim je eventualno došao, nego da su zdrave. Znači, morali su liječničke preglede. Mislim da je nekoliko tih ovoga kartona sačuvano, tako da znamo imena, prezimena i tako dalje iz toga, ali opet to nije organizirano. Ono što mi znamo sigurno organiziranost je, jedna obitelj je imala javnu kuću tu u Mosnoj ulici. Znači Mosna ulica, možda neki već naše generacije se mogu sjećati vizualno gdje je to bilo. Znači, dok idete znači, prema Komunalcu, Mosna ulica, tamo gdje se onaj odvojak desno, tamo je ta bila ulica. Sad je neki tam dućan, ne znam što je. Evo, mislim da je to top, ne? Nemojte se bojati, ja sam namjerno skratio da imamo više vremena, onak što vas zanima, ovo sad... Evo da se nadovežem na židove u Koprivnici i na ovaj prostor koji ste nam danas prezentirali. Zanima me nešto više o mjestu Uglovnice gdje se danas nalazi kavanica i Erste banka. Nekad je bila kavana Mundi jedne židovske obitelji, pa to može služiti kao svojevrsni uvod sljedećem predavanju jer ću ja govoriti o toj kući. A vi imate nekih saznanja što, jest, što bi se tu moglo nalaziti, imate li i slično tome? Graf, tako ne, obitelj je bila ta židovska, dakle koja je to držala, znači to je bila poznata koprivnička židovska obitelj, to ćete drugi puta čuti, dakle što se sve tu skupa događalo. Očito na tom mjestu je postojala i stara kovana Mundi. To je bilo mjesto, dok gledate fizički, to je ova lokacija, dakle točni spoj, dakle, gdje se spaju Florijanski trg, Zrinski trg i ova Šetališna ulica, odnosno današnja Nemđeževa. Dakle, rekli smo, dakle, gdje su kasnije bila, dakle, to ćemo onda prikazati ovdje u parku. Ovdje mi sad zapravo vidimo na ovoj, otprilike tu zgradu koja je postojala u židovsko vrijeme, dakle, kad su držali židovi. Znači kad se oni ovdje pojavljuju, naravno oni su se morali potisnuti na ovaj dio zato su ovdje bili pravoslavni uglavnom trgovci, dakle ovoj zoni, oni su morali ići na ovu zonu, tu su više bili židovi, dakle koji su bili. I oni su organizirali mjesto, znači kavanu po uzoru na Beč, dakle koje postoje. Znači Koprivnica u to vrijeme ima institucije kakve su bile i u drugim dijelovima Habsburške monarhije. I jedna od najstarijih fotografija, to si pogledajte ako ćete pripremati predavanje za idući puta, interijera gradskih. To vam je slika gdje se nalaze tadašnji, znači koprivnički ljudi koji su nešto značili. Znači ono ovako ima brčiće, to je Josip Vargović. Dakle čovjek koji je bio važan koprivnički gradonačelnik. Dakle, tu je i ova kolega Marijan Špoljar koji je zapravo prvi ga pokušao spustiti na zemlju, staviti realni koncept ovoga, da li je on pragmatičar ili vizionar. Svako ko se bavi politikom je pragmatičar, a malo je političara vizionara, to moramo znati. Ne? A on je bio i pragmatičar, ali i vizionar svoje vrijeme. Tu se nalazi Tomo Šestak na toj slici,
I još sad bi bilo dobro rekonstruirati ko su ostale osobe. Znači, to je mjesto kao Ana je bila gdje su se ljudi okupljali i imali taj društveni život, druženja, čitanja novina na različitim jezicima, kartanja, mislim da se na toj slici oni kartaju, ovaj jedan promatra kako se oni kartaju, koje kartaške igre znači u to vrijeme, dakle koje dolaze i kako je to bilo posloženo. Ali je isto ovaj prostor, mi se sad nalazimo isto na, mogli bi reći, ovako jednom okruženju, dakle gdje se družimo, međusobno prvamo komunicirati, tako su oni na drugi način, bili su zatvoreno mene. Nije, to nije bilo vrijeme otvorenih prostora. S time da na ovom mjestu, ako se sjećate ovoga što sam pokazao, ovi trgovci dakle, koji su ovdje bili, ti štantovi dakle, koji su ovdje dakle, bili postavljeni, uvijek su bili i oni koji su licitari, koji su prodavali gverca ili su prodavali, dakle dok se sklopilo, na Žitnom trgu je bilo nešto važno. Znači na Žitnom trgu dok se prodala krava ili konj, morao se onaj aldomaš. Znači oni su morali zaključiti tu prodaju pićem. I onda su tu postojali isto tako kafići, mogli bi reći privremeni na otvorenome, dakle u vrijeme kad se održavao sajam, na kojima su oni mogli popiti. Ali ovakvog kavanskog tipa otvorenih terasa još to vrijeme nema. To su malo utjecaje koje dolaze iz Italije. Dakle, ali to je sad zanimljivo, dakle mi ovdje imamo na ovome trgu, znači na ovom prostoru kontakta šetališne, odnosno Nemčićeve ulice i ovoga trga mladosti. Dakle, kombinaciju srednjoeuropske utjecaja, Mediterana, dakle što je Osmansko carstvo nego dio Mediterana, to se skupa promatrate, gdje je Starigrad nego na Mediteranu. Ne? Znači, ti svih utjecaja dakle, koji se ovdje, sa ovim lokalnim pričama, i dok pogledate one slike, tu što se tu sad isto nalazi, dakle to su ovo Vinica, to je ovo brda Vinica, znači to su zapravo oblici Kalnika dakle, koji se nalazi na Vinicu, sa kombinacijom lokalnog štiha koji su ovdje. Vi ste pitanje imali? Izvolite. Jeste vi imali pitanje, znam da znam. Ne, ne, ne. Tam? Večer. Mene zanima kad je izgrađena željeznica i da li je bila na istom mjestu. E sad, mi u Koprivnici imamo sreću da je grad ima praktički komunikaciju željezničku prema sjeveru, jugu, istoku i zapadu. Najstarija pruga, ovo je dobro pitanje koje ste vi postavili. Znači oni sad rade ne znam koliko godina dionicu između Dugoga Sela i Vrbovca, ne, Križevaca, tako, ne znam koliko gleda, to godinama ja sam već odustao, bojim se vlako idem autom u Zagrebu. Znači koliko godina se radi ta rekonstrukcija, stalno idete na nekakav bus, ono, nikad to ne. Oni su u godinu dana napravili prugu između Zagreba i ovoga smjera prema Budimpešti, znači kroz Koprivnicu. Znači to je bilo završeno 1870. godine. Znači za godinu dana sa svim kupnjom zemljišta sa svim, 1870. godine, znači možemo reći pred 151 godinu. Znači vlak vozio vuda. Znači vi ste pred 151 godinu mogli vlakom do Beča, do mora, kud god hoćete, dakle Budim i Pešta se ujedinjuju u jedan grad 1873. Dakle, vi ste mogli ili u Budim ili u Pešte, ili obudu. Ne, znači, dakle, dok je ta pruga bila izgrađena, još nije bila Budim Pešta, još nije bio grad ujedinjen u jedan. Ne. Znači, onda to je bilo, znači, to vrijeme, ali ste mogli u sve smjere. Onda druga pruga, ako ste već pitali za tu prugu, je bila izgrađena negdje prije Prvog svjetskog rata 1912. godine je završena, to je bio smjer prema Osijeku. I treća prema Varaždinu 1937. Ja se nadam da budu ovo završili konačno ovaj drugi kolosijek, jer ta pruga dok je došla u Koprivnicu, ona je napravila potpunu promjenu grada. Ona je omogućila da se Koprivnica industrializira, modernizira u svim smjerovima. Ojte, ojte. Možete potpitati. Možete tu ostati. Nisam shvatio ko je izgradio prugu. Ko je financirao.
Mađari, znači mađarske pruge su imale zapravo, postojale su dvije firme, znači jedna je bila državne željeznice, a druga su bile južne željeznice, dakle privatno vlasništvo. Ova pruga je bila zapravo napravljena od strane mađarskih željeznica. Znači Ugarska, znači ajmo to tako reći, Ugarska. Dakle, nakon Hrvatsko, to se sjeća te škole, sedmi razred, znači bila je sklopljena, a ko je išao u školu, možda niko nije išao kod nas. Ne, pa ima ljudi nisu išli u Hrvatsku školu, ne, mislim, okej. Okay. Znači, Hrvatska je 1868. godine sklopila Hrvatsko-Ugarsku nagodbu. I ona je sa tom nagodbom predala željezničku politiku Ugarskoj. Znači, Hrvatska nije imala nikakvu kontrolu nad svojim. Znači, vi ste zapravo u principu imali kompletnu željezničku mrežu koja je bila dirigirana iz ovoga ugarskog centra. Prvo je to bilo Budimpešta, posle Budimpešta. Ako nije problem. Večer. Ja bih nas malo vratila još u susjedstvo, ako može. Ako sam dobro pohvatala, ova zgrada danas gdje je županija je bila vijećnica, ali je ta originalna zgrada srušena. Pa ako znate zašto, budući da ako je to bila zgrada koja je bila u funkciji javnog dobra, pretpostavljam da je bila u dobrom stanju, da je se pazilo na nju, zašto se ona rušila i gradila nova? Ako se sjećate, puno informacija, znači teško je sve poloviti, znači čovjek malo nekad padne sa koncentracijom. Ja sam u jednom trenutku počeo govoriti možda ne toliko sistematično o gradskim vijećnicama koprivničkima, dakle koje su bile. Znači prva gradska vijećnica koju mi znamo, znači vjerojatno je postojalo i prije, sigurno su postojalo i prije, ne? Ali koju mi znamo fizički, gdje to je današnja zgrada muzeja. Dok je ona bila prestala, dakle sa svojim potrebama, onda je izgrađena bila ova zgrada. Znači na mjestu današnje gdje je Koprivničko-križevačka županija. Te godine kad je ona srušena, 1892. je ona preseljena bila na mjesto nekadašnje škole. A današnja gradska vijećnica je stara škola, podignuta u vrijeme Bana Jelačića, sa dodatkom, onim dodatnom prema tržnici. Dakle, taj dodatak je tih godina napravljen nešto kasnije. I onda se ta zgrada bila preselila. A ideja rušenja te zgrade je bila zbog toga da se izgradi taj hotel gradski. Dakle, da se pokuša napraviti dom jedan za sve gradske ustanove. E sad, ono što bi mogli povjesničari umjetnosti dodatno istraživanje napraviti, da li je iskorišteno, znači, nešto od toga za novu izgradnju. Za to odgovore nemamo. Jer mnoge zgrade su bile nadograđivane, znači ništa se, znači nije to bilo rušenje ono klasično, dakle da se sve sruči, nego su uglavnom to bile nadogradnje. Svaki haustor u središtu grada je zapravo nadogradnja na staru gradnju, dakle koja ide. I onda zapravo imate taj spojeni prostor, dakle koji će ovdje biti. S tim da ovdje imate slobodan dio, ovdje imate ovaj nadograđeni. Trebalo bi izmjeriti, imate ovdje u katastru vrlo lako to postavljeno od 890. Tu. Znači tu zgradu imate ovdje u katastru postavljenu, ne, i to se vrlo lako može izračunati mjere. Mislim da je jedna kolegica radila, nema to sad veze s ovim, ona je išla mjeriti sinagogu na tim starim planovima i zapravo utvrdila da je sinagoga starija nego što povjesničari su do sad pisali. To je ona tu crtana u planu sve, jer taj plan katastarski nosi sa sobom, bez obzira što on nije sačuvan danas, da ga zagubljen je negdje, on ima i gruntovnicu, znači svaka taj grunt, znači svaka ta jedinica ima je zapisana koji je bio njezin vlasnik. I onda možete po gruntovnici vidjeti negdje od tih 870 i 800, zavisi kako su sačuvane, kako su se mijenjali vlasnici, ko su bili vlasnici i onda su normalno za neke stvari sačuvane i ove dozvole za gradnju.
dakle koje postoje. To nema veze sa gruntovnicama, dio toga je sačuvan u muzeju i tu bi sad, mislim da je kolegica se bavila Karnelutijem, tu bi se trebalo usporediti koliko je on imao nadogradnje na tu stariju zgradu, koliko ne. Recimo, arheolozi su nedavno, prije nekoliko godina utvrdili da zapravo crkva Svetog Nikole današnja, ako Prevnička se prati zidove srednjovjekovne crkve iz ovoga 13. 14. stoljeća. Potpuno, znači nisu oni niži. Koliko god se moglo, uvijek se iskoristilo staroga materijala. Tako da na ovim svim prostorima imate puno starih zgrada, novih zgrada koje su građene, osim normalno najrecentnije gradnje, ova koja uvijek nešto proba ugraditi. To ovdje nemamo slučaj, zato je ovdje vrtio. Nisam zadovoljio sa ovim pitanjem. Dobro. Mene samo zanima da se malo vratimo na temu, jel znate možda ova zgrada baš koja je sad pikselka je to bila i originalna i kad je izgrađena? Ona je originalna, ja to ne znam, sama zgrada, dakle koja je to bila, ali one ko je vlasnik danas, ja ne znam ko je vlasnik danas toga. Goran Milanović. Da, trebalo bi vidjeti, znači onaj ovoga, mislim vrlo lako se do toga dođe, samo treba, znači treba vidjeti onaj broj upisnika, odete na, vlasnik to treba otići, ode na sud u gruntovnicu i traži povijesno, znači ko su sve bili vlasnici. I dođe se do prvoga, pošto je ovo novija zgrada, 99% je da je sigurno da se vidi onaj koji je bio graditelj sa time, ne. Sad, kako se to preprodavalo, ko je to kupovao, znači, bilo bi zgodno za vidjeti, znači, ovoga. Za svaku zgradu noviju, znači, od tih 1870 i 80. godina se to može. Za ono starije doba, to je već posao mukotrpni za rekonstruiranje, jer nemate takve zapise. Za Zagreb je to napravljeno. Zagreb mislim da ima, za središnje grada, on ima 1809. To su povjesničari, Velja Dobronić je to rekonstruirao. A, trebao mi neko i za Koprivnicu tu. Barem za ovaj dio. Mislim, dobro je pitanje, ima smisla. Dobio ko inspiraciju. Kad smo već krenuli sad na te malo urbanije teme, inače za ovu kuću meni se čini da dok smo mi gledali da je izgrađena u ovom obliku 60-ih, nemojte me uzeti za riječ, i prvo je bila kuća, a ja mislim da je čak tek 2000-ih počela se iznajmljivati za nekakvu komercijalnu upotrebu, tu su bili dućani neki i tak. Ali kad smo već kod urbanih i kod nezavisne kulture, možda da nam malo o Kuglani ispričate koju je gradio kad, pošto nam je tu u susjedstvu, čim je ona vlasništvo prvo bila i zapravo možda malo kak se i razvijala kroz godine. Dakle, ovoga zgrada Kuglane, znači to izlazi iz ove sad ovoga priče, dakle ona je bila izgrađena u drugoj polovici 20. stoljeća, to je bilo poduzeće Gross, dakle koje je s time upravljao, tu je bilo i sjedište tog poduzeća i to je bila kombinacija, znači taj prvi dio je znači bila kombinacija između ugostiteljstva i sporta, dakle koje je sa ovom stazom. I sad onaj problem oko Kuglane je ona dolina dolje. Znači ona, dakle koja je napravljena, da li je ona napravljena, dakle da li je ta graba postojala prije, dakle da li je to dio tih vodotoka, znači koje su ovdje, što je moguće, ili je ona bila umjetno iskopana. To bi zapravo jako teško bilo rekonstruirati, ali je moguće, zbog toga jer se zapravo u drugoj polovici 20. stoljeća čitav taj prostor pokušava izgraditi. Znači oni su pokušali izgraditi ovu ulicu, to je bila nekad se zvala 32. divizije. Znači na tom prostoru to je danas ulica Hrvatske državnosti i ona je, ja se ne bavim urbanizmom, ali ja imam osjećaj ovako kao povjesničar da je ona stari koncept ulice
sad se ovo naziva pametna ulica i tako dalje, ali meni se čini da onaj stari koncept ulice iz pozicije pješaka, korisnika, mi je bolje bio. E, tako, to je ovako moj dom. E sad, Kuglana je između toga. Znači, Kuglana je između tog prostora, znači, s jedne strane imate ulicu, a s druge strane imate ovaj, dakle, stari prostor, dakle, koji je ovdje ovoga formiran. I dobra stvar je da se ponovno, dakle, ovaj prolaz, dakle, koji postoji ovdje, dakle, to je taj prolaz, znači, ima nekoliko tih prolaza koji su ovdje bili, dakle, da se on ponovno aktivirao. Vidite da je to zapravo bio jedan od puteva, dakle, koji su ovoga funkcionirali, ali imao je svoju logiku zbog toga jer je bio ovdje otvorena su bila, znači grad Koprivnica imao jedna jedina vrata. I to su bila vrata prema Zrinskom trgu. Dakle, druga vrata, ona stvar s oružanom, to je možda 30 godina postojalo. Znači to vrlo kratko traje taj ulaz, ovo što vidimo na festivalu i ono, to vrlo kratko traje. Druga vrata koja su bila napravljena su bila tu napravljena, to su bila ta mala vrata. I znači tu se prolazilo znači, kroz samu utvrdu, išlo se ovdje i zapravo jedan od tih prolaza dakle, koje su u to vrijeme bila ova križevačka, znači križevačka dakle, ovdje i nastavak je bio po drugom smjeru uz tu ulicu uz Kuglana. Ono što je velim ovdje zanimljivo za vidjeti, da ovdje imamo jedan gospodarski objekt prije Kuglane. E, i ono što je zanimljivo, znači ovo mi nije bilo jasno, dakle na ovoj parceli da li se tu stvarno, jer mi ovdje nemamo reljef, znači nemamo mogućnost da vidimo, mi samo imamo ko ravna površina, ne znamo da li je ovo bila graba, dakle na ovom prostoru, da li su ovdje isto tako te ovoga površine, to sad ne možemo reći, ali ovdje ste imali ovoga i taj jedan stariji gospodarski objekt koji ovdje postoji. E sad, novija povijest, dakle Kuglane koji ide, to je bio, hoćete, jedini objekt u Koprivnici gdje se moglo biti uz disko do dva po noći, ne, dakle, da ne znam, dakle, to je bilo mjesto gdje su ljudi onda okupljali dugo u noć, i onda kasnije, dok mlada ova ekipa, mislim, to Skin 29 su se zvali, dakle, oni ovoga, ono što već svi se sjećaju, dakle ovoga, dobro, mislim, makar se mi sjećamo takve ove Kuglane iz ovog doba, ne. Dakle ovoga, ali onda nastaje Kuglana koje već ne treba, to više nije povijest, to se svima je dobro poznato, jedno vrlo važno mjesto za povijest grada, za koje bi trebalo ovoga sva ta sjećanja ili snimit ljude ili ovoga zapisati jer će nestati polako. To mi je ono pravilo. Ne, da pače, trebalo bi. Puno toga nije, kao što sam rekao, puno toga ostaje, znači nije u papirima, u sjećanjima i dobre stvari snimat, pisat, bilježit, jer će nestati. Bez obzira koliko se mi toga svi sjećamo i koliko smo svjesni da, ne znam, da to nešto oko nas. Za 30 godina doće neki novi ljudi koji se neće tog sjećati. Ne? Moramo i ovdje, da tu sad u ovu stranu. Ima tam pitanje. Ovako, mene samo još zanima, jel nam možete na karti pokazati gdje se nalazi današnja bašća? Ne, na to. Sve možemo, nema tu sad što mi ne možemo. Ne? Dakle, ovoga, što je to vezano sad. Ovo je jasno, znači to je pogled sa one strane, ne, tako da to nije. Znači neki vam probaju reći da je ovo bašća, ma kak, nema veze to bašća. Ovo mi je jedina karta koju imam ovdje, a da vam mogu pokazati gdje je današnja bašća. Znači to bašća, odmah da znamo ko ne gleda ovoga, dakle, predavanja, dakle određene ili razgovore, dakle koje su bašća, ne dolazi od riječi bašta vrt, nego bašća bastion. Znači bastioni su ovi, jučer je bio, danas je 15, je, jučer je bio pad Bastije, znači ovoga francuskog bastiona, znači francuska revolucija, 232. obljetnica francuske revolucije. E, znači takvi bastioni su bili oko Pariza. Dakle ovdje su sad isto ti bastioni, znači koji su bili, dakle to su bili istureni
ovoga, gradski bedemi i današnja bašća bi vam bilo ovo. Ovaj kut, to, tu. Nikad nije peterokutna Koprivnica izvedena. Znači to je bio samo plan koji će se napraviti, znači s ovim crnim to su bile stvarne. Znači ovaj dvorac koji bi bilo, to bi bila Gupčeva ulica. Ovdje bi bili mi sad tu, gdje je potok. Ovo tu, ovaj kut bi bio, uz, tamo, tu je crkva Svetog Nikola, ona je tu uvijek stalno fiksna, znači on je tu uz ovoga park, je rekao, to je dio parka. Ovo je Frankopanska tu ravno, to je negdje tamo prema bolnici. Ovo je sve porušeno, jedini koji imate sačuvan je ovo. To je baš. Znači, uspjeli smo ga kartirati. Znači, na najstarijoj karti koja je precizna, 1560. I pošto ona ima... I pošto ona ima ovoga... tu staru strukturu, znači koja postoje, vidite da u srednjem vijeku su postali mali bastiončići. Dakle, jedan, dva, ovdje je bio dvorac koji je imao svoj ovaj jedan ovako put prema dvorcu. Ono što je zanimljivo, ovdje nema to ozbiljnog bastiona, tako da je to novi. Znači ono što je danas sačuvano, to je najnoviji bastion. Najstarije sve porušeno. Odnosno, ajmo to fino nazvati, nije porušeno, nego je ova su uklopljeni u gradski park, izravnani su. Znači, uklopljeni su park, dok hodate parkom, onda jednostavno ovoga, hodate i po grabama nekadašnjim i po bastionima. To sad gleda tako, ali to je bilo pitanje u to vrijeme opstanka ne samo Koprivnice, nego je bilo opstanka cijele države. Koprivnica je bila najjača utvrda između Jadranskog mora i gore, Ugorskog, dobrog dijela Ugorske. Dakle, to je bio veliki, ovoga, veliki i garnizon i ovoga, čudo je da se Koprivnica uspjela sačuvati kao civilni grad. I to zahvaljujući tome što je imala 4. studenog 1356. godine danu povlasticu slobodnog kraljevskog glavnog grada. Dakle, koja je cijelo vrijeme, svake par godina bila potvrđivana i uspjela se spasiti. Znači, taj slobodni kraljevski grad praktički funkcionira, on uspio se u kontinuitetu spasiti. A u toj povelji kralj veli da je sajam ponedjeljkom, ono sve što ste vidjeli na onim kartama, to dok se događa svaki ponedjeljak su to oni dolazili i to se tu trgovalo. E, ali još ima jedna stvar, on veli da nije samo ponedjeljkom, to je bio veliki tjedni sajam, nego je bio svakodnevni sajam. Znači tu se svaki dan sajmovalo i još plus ponedjeljak. Ponedjeljak je bio veliki, on, gdje su ljudi dolazili. Koprivnica imala je dnevni sajam. Tržnica, što bi se rekao. A to je bilo tu opet. Jasno to, mislim. Treba još pojašnjenja. Nažalost, je velim tako stanje ovoga, da ono što nam uspio sačuvati najnovije. Mislim najnovije, to je sve ovoga kraj 16. stoljeća, početak 17. I to dok neko kaže, sad ta priča je, to mogu još pojasniti, dok neko veli ovoga, kako Koprivnica ima renesanse, nema renesanse. Ne možete gledati renesansu tipa Firenze, nema. Nema niko tu kod nas takvu renesansu, ali mi imamo renesansu koja dolazi putem utvrde. Znači, model utvrde koja se gradi, to je tipična renesansna utvrda. Dakle, ovakvog tipa, znači, koje su bile napravljene protiv vatrenog oružja, protiv topova. Znači, dakle, koje su bile napravljene sa kombinacijom zemlje i voda. I takav tip utvrda, to su renesansne utvrde. I tako da mi možemo reći da je ta jezgra renesansna. Znači, ti bedemi su renesansni. Ako hoćete, onda i ta kontura, ulica u kojima sad mi tu se nalazimo je renesansna. Jer ona je zadana renesansnim prostorom, ne srednjovjekovnim. Jer da je bilo zadana srednjovjekovnim, vidite, srednjovjekovni je ravni. On, to je crta. A mi ovdje imamo ovu priču, dakle, s renesansnim fortifikacijama koje nisu ravne više ko srednjovjekovne. I onda ulica ovako, vidite, skreće. Odnosno trka. Znači, i ovo je posljedica tih ovoga renesansnih zmena. Oni su bile u to vrijeme u ovom graditeljskom smislu, arhitekti se s tim bi trebali zanimati. Znači, to dolazi, ta arhitektura ide Italija, preko Italije ide Nizozemska i onda, pošto su u Nizozemskoj bili vladari Habsburgovci,
znači ovoga, prije nek što se Nizozemska osamostavila, odnosno onaj dio koji je ostao pod Habsburgom, to je teritorij današnje Belgije, ne, koji će biti, ne. Ali to je sad isto pojednostavljena stvar, jer je zapravo Belgija formirana nakon Napoleona, ne. Ovoga, ali onda oni, zbog toga jer su Habsburgovci vladali jednim i drugim prostorima, dovode njihove arhitekte da ovo grade. Znači to je gradilo čitav niz ovoga, arhitekata koji su imali talijanska imena, dakle koje dolaze, jer onda i jedan dio Italije također vlada u Habsburgovci. Znači utjecaj dolaze, znači Italija, Nizozemska, znači... Dobar primjer takve jedne utvrde, ako hoćete to vidjeti, odite u Palmanovu. Neki idu u shopping u Palmanovu, dakle odite samo od onog centra, odete, vozite se 5 minuta autom i naći ćete grad koji danas postoji tak sačuvan kao nekadašnja Koprivnica, puno veći. Znači takav, evo, to što vi vidite ovdje, kao tlocer, tam možete hodati po tim ulicama i vidjeti ga tako formirano. Danas, Palmanova, iz tog vremena. Ima još, ali to je školski primjer. Znači ono što mi imamo u Koprivnici od toga je zapravo da smo mi svi svjesni ili nesvjesni po svemu baštenici tog doba. Znači to se sve utječe na sve nas, ne? Iz tog vremena, da toga, a to nikad nismo osvijestili, znači da sve to dolaze ti slojevi, dakle koji jesu, ne. Ako hoćete sad, vi ste upotrijebili riječ, ako se ne varam, kako ste rekli, ono alternativno, kako ste rekli scenu? Sve uvijek alternativno. Alternativna i nezavisna kultura. Da, kolegica je rekla alternativna i nezavisna kultura. Evo, tu je kolega ovoga, Trojak, dakle, ko je bio, skupa smo išli u školu, on je bio ispred vremena, on je bio, što se radilo, ne znam, u Americi, to su oni radili u srednjoj školi, je. Dobro, svirali su, ne, ovoga, što, kako to možemo naći, ja to znam, to je bila kultura, ali nastavnici nisu rekli da je to kultura. No. Oni to uopće nisu ni nazvali, ni nezavisno, ni subkultura, to je ono bilo. Kao takvi, ne. Ali pazite, vi ste u to vrijeme imali ljude koji su kreativno pokušavali se izraziti na druge načine. Netko je to pokušao se izraziti u 19. stoljeću. Ne znam, Anton Nemčić je isto bio nekakav čovjek koji je bio izvan ondašnjeg smjera. Znači, svi u to vrijeme govore njemački. Evo, to može biti primjer. Ne, dobro, ovdje se možda vidjelo, možda i grčki govorilo. Znači, i sad vi imate Antona Nemčića koji veli, zašto bismo mi sad govorili njemački, pa imamo mi svoj jezik, a imamo mi hrvatski pisak. Imate tak čovjek. Ne. Imate tu jednog župnika u Koprivnici koji je bio u to vrijeme, Adam Žuvica zove. On je rekao, ajmo mi u Koprivnici osnovati čitaonicu. Onda smo rekli, ko zna čitat? Nema veze ko zna čitat, ajmo napraviti čitaonicu. 1847. godine. Dakle, ko je to bilo? Onda imate jednog ljekarnika koji je bio, Ljudević Šiketanec koji se zvao, ne. Zašto bi tu se sad dolazili nam trupe iz Austrije govorili na njemački ili mađarski govorili? Ajmo mi naše kazalište na hrvatskom. U principu kazalište imamo u tim vremenima. To mi danas nazivamo nekakvi temelji naše kulture. To, u to vrijeme su bili teški alternativci, što bi se rekao. Tako da je uvijek te pitanje alternativne, to je uvijek pitanje ko zna kako će se to razviti, u kojem smjeru će se razviti. Ne? I tako, ko se sjeća svi oni bendova koji su svirali u forumu u srednjoškolskog centra? Niko se ne sjeća. Jedan se sjećaju Alman Lecor, ja znam, ne znam kad kada svirao. Hardcore punk. Ne, to se sad osobno sjećam, to nije povijest, ali sad govorimo, ali to je već skoro 30 godina prošlo. Ako se ne zapiše, bude nestalo. Dakle, vi još ako imate bilo kakve spoznaje, što više tog pišete, bilježite, fotografirajte, ovoga, ko zna kako će se stvari razvijati. Dakle, mislim, zanimljiv mi je bio vaš termin, ali meni to ono, ko zna. Ja volim o tome da govorim o kulturi plurala. A to je moj... Zašto ovdje to pokušavam povezati? Zato je bio baš jedan multikulturni prostor, po svim pitanjima. Otvoren, ono što bismo danas rekli iz naše perspektive. Znači ovo je bio otvoreni prostor, u fizičkom smislu ako hoćete, i to vjerojatno ima i ovu logiku, znači to je bio prazan prostor koji si mogao popunjavati, nije bilo nikakve tradicije, znači da ti moraš robovati nekakvim slojima koji su bili prije tebe. Ne? I to na tom jednom slobodnom prostoru ti si mogao graditi novi svijet, novu Koprivnicu. I to je napravio, to je napravio to ispalo. Super ste vi zaključati, ja sam zadovoljna za ovom.
pitanja. Sada ljudi hoću. Ja jedino, veli, svi ste super bili, ja vam se svima zahvaljujem, ali da si mogu birat podlogu, te uzel bi ovo, baš drugu kazetu. A nije, ne bi baš bilo, ali bolje bi bilo dobro. Bolje, sigurno. Otvorenost. Pa nemojte se bojati postaviti pitanje. Jesi napred ovaj skoro? Ne, ja bih to... Ja bih se htio zahvaliti svima koji ste došli i profesoru, gostu predavaču. Nadam se da ćete popiti još piće, tako da ako je neko bil sramežljiv pitati sad na mikrofon, može još imamo nešto vremena radnoga, pa ako budete još 15-20 minuta tu sa nama se podružili, možda se neko još ipak odluči pitati nešto. Ako ne, budemo ostavili pitanja za drugi put, nadam se da vam je bilo ugodno i jednom, još jednom isprike ono, zbog glazbene pozadine, ali ne možemo utjecati na neke stvari. Tako da, hvala, izvolite. Ja, evo, ja se sad iće, ja bih vam se svima još uvijek zahvalio, ali ono sad, ja zato sam nudio da pitanja postavite, ako ćete meni individualno, drugi ne budu čuli. Ja zato nastojem biti i demokratičan, ne samo dakle ovo. Dakle, da svi imamo pristup ovoga. I ja sam, koliko god sam znao, pokušao vam podijeliti ono što znam. Dakle, i ako vas što god ikad zanima, pitajte me, evo, ja sam uvijek na raspolaganju. Bili ste vrlo strpljivi i mislim da je sad vrijeme da još, koliko nam je radno vrijeme, se još podružimo. Evo, hvala lijepo na pozivu i do idućeg predavanja u kojem se nadam da će se razrađivati druge ove teme koje smo ovoga, barem ovdje okrznuli. Obavijestite me, ja bih rado došao još čuti druga. Ja vam ovo za pjesme. Evo, tako da je to.